Današnje potpisivanje ugovora između nositelja projekta Hrvatskih cesta i predstavnika izvođača radova za drugu, treću i četvrtu fazu označava uspješan nastavak i garanciju završetka cjelokupnog projekta cestovne povezanosti s Južnom Dalmacijom. Svi iz dana u dan pratimo i gradnju samoga mosta, ona dobro napreduje, to je prva faza, a evo današnjim potpisom ugovora, ipak jednog i drugog ugovora, znamo da kreće i gradnja pristupnih cesta, dugo očekivana, ali evo i taj proces je završen i u tom smislu naravno da sam kao ministar iznimno sretan i ponosan da to danas potpisujem. Radi se o 30 km pristupnih cesta, s kopnene i pelješke strane, od Duboke do Šparagovića i Zaradeža, sve do obilaznice Stona, pa od Zaradeža do Prapratnog i od Prapratnog do mjesta Doli, i to je zapravo jedna od najzahtjevnijih dionica koja će imati dva tunela, vijadukt i most. Siguran sam da će izabrani izvođači opravdati dano povjerenje, te će svojom kvalitetom i iskustvom uspješno realizirati sve faze projekta na najvišoj mogućoj razini. To nam je jako svima važno, a ponajviše naravno našim stanovnicima na jugu Hrvatske u Dubrovačko-neretvanskoj županiji koji godinama čekaju na povezanost Dubrovnika i Pelješca s ostatkom Hrvatske.